Dobra večer, poštovani gledatelji. Iz sadržaja večerašnjeg dnevnika izdvajamo. HNS-ov zahtjev za izmjenu izbornog zakona u skladu s mišljenjem Europske komisije, izjavio Bariša Čolak. U Kreševu otvoren pogon sarajevskog kiseljaka vrijedan 20 milijuna maraka. U dnevniku donosimo kako teku radovi na izgradnji autoceste na koridoru 5C. Počeo svjetski ekonomski forum u švicarskom Davosu. Izaslanik u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine i član radne skupine za izmjene izbornog zakona Bariša Čolak izjavio je za televiziju Herceg Bosne kako zahtjev HDZ-a i HNS-a da se osigura legitimno predstavljanje hrvatskog kao i drugih naroda u Domu naroda i predsjedništvu Bosne i Hercegovine nije u suprotnosti, već naprotiv u skladu s mišljenjem Europske komisije. Čolak je reagirajući na izjave bošnjačkih dužnosnika kazao i kako je moguće osigurati provedbu presude Ustavnog suda BiH u predmetu Ljubić i presude Europskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci, odnosno osigurati da se svi mogu kandidirati, ali i izabrati legitimni predstavnici konstitutivnih naroda. Europska komisija traži da se reformira i Ustavni sud Bosne i Hercegovine, prije svega se misli na strane suce, ali jednako tako izrekom traži da se provedu odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Jedna od ključnih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine je ova u predmetu Ljubić, koja traži legitimno predstavljanje i legitimno zastupanje na svim administrativno-političkim razinama. Na pitanje je li moguće kroz izmjene izbornog zakona osigurati i provedbu i presude u predmetu Ljubić i provedbu presuda Europskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić-Finci, kazao je. Naravno, tu treba postojati dobra volja prije svega aktera koji sudjeluju u ovim razgovorima i ja vjerujem evo da ćemo doći u vrlo brzo do tih rješenja. Naime, ovdje se ne traži ništa drugo nego pored poštovanja principa, dakle građanskog principa jedan čovjek, jedan glas koji nitko ne dovodi u pitanje, da se poštuje ovaj drugi princip, dakle izbor legitimnih predstavnika kad su u pitanju domovi naroda i predsjedništvo. Dakle, kolektivna jednakost koja mora biti uvažena, koja mora biti zastupljena kroz legitimno izabrane zastupnike. U Kreševu je danas svečano otvoren pogon sarajevskog kiseljaka u kojem će se proizvoditi negazirane prirodne mineralne vode. Radi se o najvećoj strateškoj investiciji ove renomirane kompanije, čija je ukupna vrijednost više od 20 milijuna maraka. Za početak u novoj tvornici uposleno 30 radnika koji su prošli posebnu obuku za rad na novim proizvodnim linijama. Sara naziv je negazirane prirodne mineralne vode koja će se puniti u novoj tvornici sarajevskog kiseljaka, koja je svečano otvorena u Kreševu. Novom tvornicom na 30.000 četvornih metara znatno je povećan proizvodni i skladišni prostor sarajevskog kiseljaka, vodećeg bosansko-hercegovačkog proizvođača mineralnih voda i gaziranih sokova sa tradicijom dužom od 120 godina. Ovo je veliki dan za našu kompaniju Sarajevski kiseljak i za sigurno Fortenova grupu cijelu. Ovo je naš dugogodišnji san koji smo sanjali dugi niz godina. Napokon je ostvaren. Vrlo smo emotivni u vezi toga. Ovo je velika strateška investicija sarajevskog kiseljaka koja će sigurno učvrstiti našu poziciju na tržištu. Ovo je iskorak u nekom novom tržišnom pozicioniranju. Tvornica u Kreševu prva je velika proizvodna investicija u Fortenova grupi unazad nekoliko godina. Ponosni su na nova radna mjesta. Nadaju se i kako će novi proizvodi predstavljati novi razvojni iskorak grupacije. I ovo je prva greenfield investicija Fortenove. Nakon te dvije godine izvanredne uprave u Agrokoru, nakon ovoga same nagodbe među vjerovnicima, kompanija je pod novim imenom počela funkcionirati. Kao što vidite, pred njom je budućnost. Vrlo mi je drago za sarajevski kiseljak da može kroz Saru graditi svoju tržišnu poziciju u Bosni i Hercegovini i da ovo proizvod s kojim može izvoziti u susjedne države i pomagati našem portfelju da ostanemo market leader. Načelnik Pejak je kazao kako je Kreševo dobilo jednu modernu, prema najvišim standardima opremljenu tvornicu na dobrobit cijele zajednice, a otvaranjem novih radnih mjesta stvoreni su bolji uvjeti za opstanak i ostanak mladih u toj srednjobosanskoj općini. Ovo je veoma
lijep dan, lijep trenutak za našu općinu, za naše stanovnike, za naše gospodarstvo. Općina Kreševo je sa izgradnjom koridora 5C prometno se otvorila kako prema glavnom gradu. Nekih 25 minuta od glavnog grada smo udaljeni, naša poslovna zona također. Ovo je još jedan gospodarski subjekt koji će ojačati gospodarstvo Kreševa. Za početak tamo će raditi 30 radnika s tendencijom rasta broja uposlenih. Ovo mi je prvo radno iskustvo, mnogo sam zadovoljna. Novo je radno mjesto, tako da mnogo je, fino je okruženje, posao nije težak, tako da zadovoljna sam. Još jedan gospodarski subjekt na području općine Kreševo od velikog je značaja ne samo za tu općinu, već i županiju pa i Federaciju BiH. Kazano je na današnjoj svečanosti. Ovo su lijepe priče i poruke koje treba slati iz naše zemlje u koje je svaki dobronamjerni investitor dobrodošao. Kako reče rukovoditelj ovog poduzeća, da će ovo iz početka biti za domaće tržište, da će kasnije ići izvan granica Bosne i Hercegovine, što je jedno pozitivan, da kažemo, događaj koji trebamo maksimalno eksploatirati u vremenu kad je puno lakako, lakše ili poželjnije širiti dezinformacije ili defetizam. Mislim da trebamo puno više optimizma ugraditi u javnosti, u javnoj riječi, a isto mislim da ovakve projekte treba maksimalno i prikazati javnosti i pokazivati da u ovoj prelijepoj državi Bosni i Hercegovini kako se može uspješno graditi, zapošljavati ljudi i lijepo živjeti. Pa sarajevski kiseljak je više od 100 godina sinonim i simbol kiseljaka. Budući da je Kreševo naša najdraža i najbliža općina, nadam se i da će ovaj projekat također zaživjeti i da će jednostavno je u ova neka turobna vremena to odličan znak kako se u Bosni i Hercegovini počinju događati dobre stvari. Pogotovo što smo uradili spajanje puta kroz Deru i to spajanje dvije najbliže i najbliskije općine. Nadam se da će se i drugi ugledati na nas i čestitam investitorima, izvođačima, radnicima i općini Kreševo i nadam se da će i Sara pronijeti glas Kreševa kao što je pronijela glas kiseljaka, sarajevski kiseljak. Bilo je danas emotivnih trenutaka. Puštanje u rad nove tvornice za dosadašnjeg direktora Tomislava Sliškovića znači krunu dugogodišnjeg uspješnog poslovanja u sarajevskom kiseljaku, ali i odlazak u mirovinu. Ovo mi je skoro najslađiji ovoga projekat koji smo završili, da sa ovim završavam svoju ujedno i ovu poslovnu karijeru. Za početak u tvornici sarajevskog kiseljaka u Kreševu punit će se negazirana prirodna mineralna voda, a u sljedećem razdoblju planirana je i proizvodnja aromatiziranih voda i sokova. Dok je u središnjem dijelu Bosne i Hercegovine prvenstveno zbog nepristupačnog terena, gradnja autoceste na koridoru 5C usporena na jugu, odnosno u Hercegovini, izgradnja se zahuktava. Na podionici Počitelj Zvirović i u tijeku su pripremni radovi. Započeli su iskopi na južnom portalu tunela Počitelj, kao i iskopi temelja za nadputnjak Orlovača. Detaljnije Marlena Knezović. Početkom ove godine trebala bi se završiti izgradnja pod dionice Buna Počitelj, koja je duga 7,2 km. Ova trasa pripada dionici Mostar Jug. Na pod dionici Buna Počitelj radovi su u punom jeku. S obzirom na ravan teren, ovaj projekt se smatra jednim od jednostavnijih na koridoru 5C. Od objekata na ovoj trasi se nalaze dva nadputnjaka, jedan podputnjak, dva prolaza za životinje, te odmaralište Rotimski potok. Ova trasa se nalazi 4 km južno od sela Hodbine, te ne presjeca gusto u naseljena područja, nego prolazi iznad kanjona rijeke Neretve i nastavlja se do Počitelja. Tako da se ova poddionica nastavlja na poddionicu Počitelj Zvirovići. U punom jeku su radovi i na poddionici Počitelj Zvirovići, koja je duga oko 11 km. Autocesta prelazi preko najvećeg vijadukta koji prelazi rijeku Neretvu na desnu, na lijevu obalu, tako da su nekako intenzivirani radovi na tom dijelu i samim tim ćemo biti spojeno sa već postojećim koridorom na jugu Hercegovine, što je izgrađeno, tako i tunel Kvanj se raspisao, znači traje ta tenderska procedura i za par mjeseci će biti raspisan i Mostar Jug. Tako će se Mostar na jugu spojiti s koridorom 5C. Ovaj dio BiH bit će direktno povezan s Međugorjem i Europskom unijom. Uskoro bi trebali početi radovi na najtežim dionicama na koridoru 5C.
5C. To su tunel Prenj, Ovčari Prenj i Prenj Mostar Sjever. Ove tri dionice koštat će preko 600 milijuna eura. Ove tri spomenute dionice, one su u planu i upravo se dogovaraju sa međunarodnim bankama, prije svega EBRD-om, EIB-om, a bit će i miks sa komercijalnim bankama, tako da ćemo naći tu financijsku konstrukciju. Ja se nadam negdje na proljeće da ćemo već raspisati ovaj tender za izvođenje radova. Ide po žutom fidiku, znači ono projektiraj, financiraj, izgradi, tako da sam ja uvjeren da ćemo vrlo brzo i imati tu proceduru kompletno završenu i da će radovi početi i na tim težim dionicama. Sredinom ožujka ove godine trebao bi biti raspisan natječaj i za dionicu Mostar Sjever, Mostar Jug. Tu se predviđa financiranje IBRD-a sa međunarodnim komercijalnim bankama. Procjena je 300 milijuna eura, dugačka je nekih 15 km. Jedan od najvažnijih projekata za autoceste federacije bit će probijanje tunela Prenj. To je prvi takav tunel u BiH koji prelazi granicu od 6 km. Ukoliko se izgradi, ovaj tunel će biti među 22 ovakva tunela u svijetu. Tako će putovanje od Mostara do Sarajeva trajati manje od jednog sata, dok će se od Mostara do Konjica putovati oko 15 minuta. Probijanje tunela Prenj je jedan od najzahtjevnijih objekata u povijesti BiH građevinarstva. Zato što je to geološki još neistraženo, pretpostavlja se samo da će biti najteži, najspecifičniji. Ne zna se tu, što se kaže, u dubinama Prenja što nas sve čeka, ali po tim procjenama svih stručnjaka i tako dalje, znači smatra se izrazito težak projekat, ali zato je i najskuplji i tu će biti dva tunela, znači koje su dužine preko 19 km. Zato se on smatra najtežim, ali ja ne sumnjam u građevinske poduzetnike da će on to i firme koje su radili i koje će se normalno prijavljivati na te tendere da neće to moći uspješno završiti. Koridor 5C je europski transportni koridor dug oko 700 km. Počinje u Budimpešti u Mađarskoj, prolazi kroz Hrvatsku, zatim kroz cijelu Bosnu i Hercegovinu i ponovno ulazi u Hrvatsku. Trasa u BiH duga je 337 km. Do sada je u BiH izgrađeno više od 100 km autoceste. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Fahrudin Radončić suspendirao je dva svoja pomoćnika protiv kojih su na sudu BiH potvrđene optužnice. Odluke o privremenoj suspenziji donesene su u skladu sa zakonom o državnoj službi u institucijama Bosne i Hercegovine. Radi se o Radnjegu Staniću, pomoćniku ministra u sektoru za pravne, kadrovske, opće i financijsko-materialne poslove, protiv kojeg se na sudu Bosne i Hercegovine vodi postupak za ratne zločine počinjene na području vlasti. Suspendiran je i Samir Agić, pomoćnik ministra u sektoru za zaštitu i spašavanje, kojim je sud BiH prošlog tjedna potvrdio optužnicu za zlouporabu položaja. Priopćeno je iz Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Američki predsjednik Donald Trump danas je u govoru na Svjetskom gospodarskom forumu u Davosu istaknuo ekonomska postignuća u svom mandatu, te dobrobiti za radnike i obitelji, poručivši da su radnici na prvom mjestu. Na Svjetskom ekonomskom forumu govorila je i Greta Thunberg. Sjedinjene Američke Države nalaze se usred do sad neviđenog ekonomskog procvata, izjavio je američki predsjednik Donald Trump obraćajući se na Svjetskom ekonomskom forumu koji se održava u švicarskom gradiću. Trump je istaknuo negativno stanje koje je zatekao kad je preuzeo mandat, rekavši da su se mnogi osjećali izdano i izgubili nadu u sustav. Više je puta naglasio da rade na dobrobit radnika, građana i obitelji. Sporazumi koje smo u prošlom tjednu zaključili s Kinom te Meksikom i Kanadom predstavljaju novi model trgovine za 21. stoljeće koji na prvo mjesto stavlja potrebe radnika i obitelji. Rekao je da je stopa nezaposlenosti najniža u posljednjih 50 godina, kao i da je nezaposlenost određenih manjinskih skupina na rekordno niskim razinama. Trump se osvrnuo i na ekološke teme u kojima je često na udaru kritika, rekavši da je SAD među najboljima po čistoći vode i zraka te da su predani održavanju prirodne ljepote svijeta, zbog čega će se pridružiti inicijativi Bilijun stabala. Greta Thunberg, tinejdžerica koja je inspirirala novu generaciju aktivista da ove godine sudjeluju u skupu Svjetskog ekonomskog foruma u Davosu, ponovno je utorak pozvala svjetske čelnike da slušaju mlade ljude.
Klimatske promjene su vruća tema i potiču mnoge mlade. Ako se pogleda iz šire perspektive, nije učinjeno ništa, jer globalne emisije CO2 nisu smanjene. Evo i ostalih vijesti iz svijeta. Svjetska zdravstvena organizacija izjavila je da postoji velika vjerojatnost da se novi koronavirus u nadolazećim danima proširi na druge dijelove Kine, kao i u druge zemlje. Za sad je u Kini virus uglavnom bio prisutan u gradu Wuhan, a vjeruje se da se proširio s ribarske tržnice, iako su izolirani slučajevi primijećeni i u Šangaju i Pekingu. Svjetska zdravstvena organizacija sazvala je sastanak za srijedu kako bi se razmotrilo proglašenje međunarodne zdravstvene krize. Iranski parlamentarni zastupnik Ahmed Hamza ponudio novčanu nagradu u iznosu od $3 milijuna za ubojstvo Donalda Trumpa. On je također pozvao iransku vladu da napusti međunarodni sporazum i nastavi projekt razvoja nuklearnog oružja. Amerikanci danas donose odluku o opozivu Donalda Trumpa s predsjedničke dužnosti. Demokrati optužuju Trumpa da je upotrijebio svoju dužnost i ometao Kongres, za što je optužen u dva članka opoziva koje je prošli mjesec prihvatio zastupnički dom. U njima se navodi da je Trump pokušao izvršiti pritisak na Ukrajinu u pogledu upletanja na izbore 2020. kako bi mu pomogla da pobjedi, te tada nastojao spriječiti kongresnu istragu o svojim postupcima. 7 muškaraca uhićeno je u ponedjeljak u Bretanji na sjeverozapadu Francuske zbog sumnje da su planirali teroristički napad, rekao je izvor blizak istrazi. Uhićeni su sumnjičeni da su planirali putovati u područja gdje su bile aktivne terorističke grupe, kazao je izvor, prenosi HINA. Francuska je u visokoj pripravnosti nakon što su napadi islamističkih militanata uzeli više od 230 života u 2015. i 2016. Još 18 ljudi je od tada ubijeno od strane raznih vukova samotnjaka, to jest osoba koje nisu bile izravno povezane s terorističkim skupinama i koje je stoga vrlo teško otkriti pri počinjenju terorističkog čina. Vraćamo se aktualnostima u našoj zemlji. Mostarski Crveni križ dodijelio je novčanu pomoć za 100 socijalno ugroženih obitelji. Sredstva su osigurana kroz projekt Zimska pomoć, a ukupna vrijednost je 8000 maraka. Ovisno o broju članova, svaka je obitelj dobila novčana sredstva od 50 do 200 maraka, a osigurana su zahvaljujući pomoći Švicarskog Crvenog križa. Znam da ni 8000 maraka nije dovoljno, ali Bože moj, no, što je tu je. Korisnik će dobijati od 50 do 200 maraka na način da će porodica koja ima 1 do 2 člana će dobiti 50 maraka, porodica sa 3 i 4 člana 100 maraka, 5 i 6 članova će dobiti 150 i oni preko 6 članova, znači 7, 8, 9 članova će dobiti 200 konvertibilnih maraka. Ugovorom je precizirano da se sredstva ne smiju iskoristiti za kupovinu alkohola, duhanskih proizvoda i bonova za mobitel. Sve ostalo je znači dozvoljeno pretežno ako je to hrana, ako je to plaćanje nekih računa, nekih režija. Izuzev znači duhanskih proizvoda, duhana, cigareta, alkohola i punjenja za telefon. To je nešto što je jedna novina u našem radu. Ja se nadam da ćemo i ovakve neke aktivnosti raditi u buduće. Korisnici će imati obavezu da nakon utroška sredstava dostave nam račun kako bismo mi u budućnosti znali šta je to njima najneophodnije, kako bismo se mogli fokusirati na taj dio da i na taj način pomažemo u buduće. Mostarski Crveni križ dnevno podijeli oko 700 toplih obroka. Međutim, pošto proračunska sredstva nisu dovoljna za sve aktivnosti, prinuđeni su oslanjati se na donacije. Zahvaljujem se i ovim putem svim donatorima, svim ljudima dobre volje koji na bilo koji način pomognu našim aktivnostima. Da tražimo dio sredstava i sa strane, tako da kažem. Negdje oko 40% je nešto što nam svake godine nedostaje. Kad pričamo o nekim sredstvima, to je negdje oko 150.000 maraka koje bi mi trebali da pronađemo i koje smo do sada evo, na neki način osiguravali. Ne u sredstvima, da li je to pomoć u naturi, znači da li je to pomoć u robama, ali evo, nismo do danas još nikoga nismo vratili, niti smo zatvorili vrata kuhinje, bez obzira na sve nedaće koje nas prate u našem radu.
Ako bude sve u redu sa žiroračunima korisnika, sredstva će biti uplaćena najkasnije do kraja ovoga tjedna. Sezona je prehlada, približava nam se i sezona gripe. Prehlada i gripa nisu ista bolest. Kako razlikovati simptome, kako se zaštititi i najbolje pripremiti za nadolazeću sezonu gripe? O tome u nastavku dnevnika. Gripa je teška i ozbiljna bolest. Iz godine u godinu stalno se stvaraju novi oblici virusa, a javljaju se u različitim intenzitetima. Po informacijama koje smo dobili na terenu, sezona gripe još uvijek nije nastupila. Ove sezone sam se ja susrela samo sa nekoliko pacijenata za koje ja mogu sumnjati samo da je influenca, odnosno gripa, po simptomima, odnosno po laboratorijskim nalazima. Stanje je relativno dobro, znači gripe još nema, s obzirom da je se prošle godine negdje u sredinom siječnja pojavila, ove godine još uvijek je nema i nadamo se da i neće biti. Pod povećanim rizikom su djeca, osobe starije od 65 godina, trudnice, zdravstveni radnici i osobe s kroničnim oboljenjima. Iz Zavoda za javno zdravstvo ističu kako je cijepljenje prijeko potrebno za očuvanje zdravlja. Postoji cijepljenje protiv gripe. Moram se pohvaliti da sam se ja cijepila ove godine. Znači, dostupno u domovima zdravlja i oni daju obavijest, znači, kad bude to cjepivo na raspolaganju. Ukoliko ipak dođe do razvitka virusa, kako bi se izbjegli teži oblici bolesti s komplikacijama, liječnici savjetuju. A ono što bi trebali raditi kad mi dobijemo gripu, znači kad dobijemo simptome, znači neke virusne infekcije, skidati, odnosno obarati povišenu tjelesnu temperaturu, piti dosta tekućine, dosta čaja, teška hrana naravno nije poželjna, znači i mirovanje. Treba imati na umu da je stopa mortaliteta znatno uvećana za sezone gripe, te da gripa, osobito ako nije prepoznata na vrijeme i ispravno liječena, može ostaviti trajne posljedice na život pacijenta. Kod djece koja su srednjoškolska dob, odnosno na kraju osnovne, znači može imati nekad poslije, znači da se komplicira to u neki miozitis ili tako nešto slično. Kad je sezona i kad je gripa, onda radimo preventive, radimo karantene, zaštitu neku radimo da bi se što manje obuhvatilo štićenika i da bi što manje, da bi lakše prošli, jer nekad to zna biti porozno baš za njih. Preventiva je od velike važnosti. Svi koji se žele cijepiti i od gripe zaštititi na vrijeme mogu se javiti svom obiteljskom liječniku, a u slučaju da tamo nema cjepiva mogu se obratiti i Zavodu za javno zdravstvo Županije Središnja Bosna. Sinoć ste u našem programu mogli pratiti izravan prijenos finala košarkaškog kupa Herceg Bosne. Širokobriježani su došli do nove titule pobjedom nad Čapljinom i tako se plasirali da u završnicu kupa Bosne i Hercegovine. Široki je u ovu utakmicu ušao kao veliki favorit, no sami treneri u najavama utakmice govorili su kako su u kup uvijek moguća iznenađenja. A iznenađenje za sve bio je loš ulazak Širokobriježana. U prvoj četvrtini postigli su samo 5 poena. Nisu ni domaćini zabili puno više, tek 12. Ipak malo po malo stvari su dolazile na svoje. U ovoj utakmici gost Široki dolazi u vodstvo već sredinom druge četvrtine. Zadržavaju prednost i povećavaju je, tako da se na odmor otišlo rezultatom 28-33. U nastavku se vidjela fizička nadmoć aba ligaša i sigurno veći izbor igrača. Prednost su bez većih problema držali, a onda u zadnjoj minuti treće četvrtine i riješili pitanje pobjednika. U posljednjih 10 minuta igrači s manjom minutažom dobili su priliku, na kraju je Široki slavio s visokih 73-48. Momčad Specare do pobjede su predvodila braća Drežnjak, Mateo je zabio 17, a Dario 16 poena, 15 je dodao Mateo Čolak. Kod Čapljinaca najefikasniji su bili Lužajić 13, Ivelja 12 i Milin s 11 koševa. Prvo poluvrijeme, pogotovo prva šestina, igrali smo jednu stvarno odličnu obranu i to nas držalo na životu. Međutim, kad je obrana popustila, kad smo trebali izvući drugi dio nekim napadom, donijeli smo mnogo, ali baš mnogo ekstremno loših odluka u napadu, a i onda kad to krene, onda ne uđu neki šutevi koji inače ulaze i Široki je stvarno na kvalitetna ekipa koja je to odlično iskoristila i zasluženo pobjedila. 5 poena smo dali, prvo četvrtini. Potpuno onaj nervozni, ne znam zašto, ali činjenica nam se događa to u zadnje vrijeme da imamo problem. Međutim, kasnije smo proigrali,
činjenica je da smo mi fizički da smo puno boljem stanju nego Čapljina. Čekali smo tu nekakav interval u kojem će oni past. Mislim da već ulaskom već dosta je Batinić toga razigrao, otvorio nas nekako, ubrzali smo malo igru i onda je to cijelo na svoje, trebao na jedan klik samo da i onda smo ušli, igrali smo obranu dobro cijelo vrijeme, međutim jednostavno nismo ništa napadački u prvoj četvrtini riješili. Kada je se spojio napad uz tu obranu, onda je to. Momčad širokog okreće se novom izazovu, koji ih očekuje već u četvrtak kada dočekuju Slobodu u ABA 2 ligi, dok će Čapljina za vikend dočekati ekipu Leota. Hrvatska rukometna reprezentacija jučer je ostvarila novu pobjedu na evropskom prvenstvu. Minimalno su sladili ekipu Češke 22-21, a još važnije od toga je da su glavni igrači odmarali i bit će spremni za sutrašnji dvoboj sa Španjolcima za prvo mjesto u skupini. I borili smo se prve do zadnje minute, ginuli smo u obrani jedan za drugoga, u napadu smo malo sporije igrali jer nismo imali srednjaka, ali to je bilo normalno, tri beka šutera, vukli smo, imali smo i dva pivota, stvarno snalazili smo se kako smo mogli, uspjeli smo odmoriti što najbitnije naše udarne snage osim Stepančića, na kraju je to pogodio i za pobjedu. Što da kažem, stvarno čestitam još jednom i idemo dalje. Debitanci turnir, dok se otvori ko drugi golman i to, pa nikako da se otvori do kraja i to, pa pokušavaš, evo i danas napokon mi je izbornik dao prve minute da se odmori Šego, da se odmore glavni igrači. I pred kraj emisije pogledajte kako nas vrijeme očekuje sutra. Toliko u večerašnjem dnevniku televizije Herceg Bosne. Hvala na pozornosti i doviđenja, poštovani gledatelji.